Ljudi su uvijek klikali više na negativnu emociju i onda ako ti trebaju pregledi onda staviš kao što rekoh, propade tri točkice i samo mijenjaš ime projekta i normalno da to ljudi otvaraju i tako dalje. Sad je slučaj sa Binanceom tako, stavio sam namjerno naslov tako, čisto da otvorite. Međutim kad ste već tu, što se to dogodilo danas uopće sa Binanceom i tako dalje? Jedna ozbiljna tema, ili uopće nije ozbiljna? Vidjet ćemo sada u sljedećih minuticu dvije vremena. Vi ste na kanalu Kripto Teme, dobro došli na kanal Kripto Teme, ovo će biti luda godina za kriptovalute i drago mi je da se družimo ovdje u svim živim temama. Večeras u 8.30 imamo i live stream za članove, bit će i tamo jako zanimljivo, tako da čisto jedan podsjetnik ako ste član kanala, nemojte zaboraviti večeras 8.30. Družimo se. Binance je danas objavio da nema povlačenja više. Binance puko! Puko Binance, više ne možete povući Bitcoin sa Binance-a, naslovi mogu biti uh, razno razni, najlakše sad reći Binance je pukao, nema više, propalo, a što sam vam ja rekao, Binance je propao i tako dalje. Uh, I onda još pogledamo ovaj podatak, jao, jao, kakav podatak ljudi moji. Znate li vi čitat čartove, znate li vi što znači ovaj, što znači ovaj podatak, 120.000 Bitcoina, 120.000 Bitcoina ili 3,5 milijarde dolara. 3,5 milijarde dolara sa Binance ovog voleta u Bitcoinu povučeno Sad bi ja mogao reći, Binance je pukao, Binance je propao, CZ je povukao lovu, svi ćete ostati bez svega, oni će se sada skrivati po cijelom svijetu i tako dalje, mjenjačnice su jedna velika prevara, jel tako da sam vam rekao da trebate nabaviti kripto novčanik i tako dalje. Međutim, kad vidite ovakve vijesti, treba stat na loptu, treba vidjeti što se zaista dogodilo i tako dalje i onda najčešće kad je Binance u pitanju kao i svih ovih godina, prođe sat, prođe dva, Prođe dan, prođe dva i vidimo da se u biti nije dogodilo apsolutno ništa, da su mnogi željni klikova, da su mnogi željni pregleda da su mnogi željni pošto poto dobiti e, publiku i spremni su ići najniže što mogu, samo da dođu do toga i sada će sljedećih par sati ćete vidjeti i će vam ovakvi naslovi, kao što rekoh Binance pukao, kao što rekoh Binance je propao i tako dalje. I kad sve to vidite, lagano zavalite se u foteljicu, natočite si neki, neki napitak, neki kakao, e, toplu čokoladu, e, kavu s mlijekom ili što god već pijete, opustite se, nema nikakvih problema nema, vrijeme će pokazati, a znate vrijeme uvijek pokaže, tako da mislim da ja osobno na binance ne držim ništa čisto da se mi razumijemo, na, ja na menjačnicama ne držim ništa, ja sam od onih koji drže sve na novčanicima, međutim nemam ja ništa protiv minjašnica sada da je gazim, mislim da će biti sve u najboljem redu i da Binance ide i dalje jako i da će i dalje ostati najjači, 120 miliona korisnika, volumen trgovine koji oni imaju, svi drugi kad se zbroje nemaju njima, niti rekao sam već u jednom prilikom ovih dana, nemaju sve druge minjašnice zajedno kad se zbroje, niti ono na džonu što se skupi, ne do koljana nego na džonu nisu, tako da ovo sa što se događa, vjerujte mi, sačekajte sad dva, pratite što govori Cizi, pratite što će što će reći Binance i vidjet ćete da je sve ono što će vam reći Binance da je suprotno od svih onih koji će vam sad servirati uh, videa, koji će vam servirati mediji, članke, koji će vam servirati bombe, Binance pukao, Binance propao, Binance ne dozvoljava da povučete svoj Bitcoin i tako dalje. Možemo se slobodno kladiti da će biti sve u redu.